Čast mi je da mogu reći na početku samo nekoliko rečenica, jer ovdje vidite redom ljude, osobe koje će govoriti o samoj knjizi, njezinom sadržaju, njezinom značenju. Ono što me posebno zadivljuje u ovoj knjizi jest njezina dokumentarnost. To je zaista dokument jednog vremena, koji možda danas u ukupnoj hrvatskoj javnosti ne znači mnogo, ali siguran sam da će za 5 do 10 godina značiti jako mnogo. Kao što mnogi dokumenti koji su pohranjeni bilo u Državnom hrvatskom zavodu, bilo u kojem drugom mjestu ili instituciji u našoj zemlji, a ne samo u našoj zemlji, govore o istinama. A istina ne može biti ni lijeva, ni desna. Istina ne može biti relativna, istina ne može biti sve. Istina je istina. I za istinu znamo da su kroz cijelu ljudsku povijest veliki značajevi umirali, pogibali. Ja bih se možda usudio reći da je naš Miloslav Mikuljan nakon odstrela, to slobodno možemo reći, Srbatske televizije, odnosno s mjesta glavnog urednika, 5. rujna 2002. politički odstrelom jednostavno eliminiran, a ta eliminacija u njemu je proizvela sve ono što je proizvela i po svoj prilici odnijela ga je prije nego što mu je bilo vrijeme. Dakle, neki ljudi među nama lakše podnose terete ovakve ili onakve, neki teže. Miroslav je prošao cijelu muku nakon toga događaja. A sam se dao u što? U traženje istine. Dakle, nije on forsirao ni lijevu ni desnu stranu. On je tražio istinu. I u tom traženju istine zaglavio je dolaskom trećesiječanjske diktature tadašnje koalicije. Da se vremena nisu promijenila do dana današnjega, svjedočimo danas. Jer ono što se događa na Hrvatskoj radioteleviziji je velika sramota koju je ova vlast omogućila promjenom zakona na Hrvatskoj radioteleviziji prošle godine. Odnosno pretprošle godine. I uložila je cijeli napor sa svojim ministarstvom kulture, uložila je cijeli napor u jednu godinu, da u jednu godinu napravi taj zakon, koji je netom prije bio donesen konsenzusom svih stranaka u Hrvatskom saboru. Da bi nastala čista koju danas na televiziji provodi njezin ravnatelj i njegovi poslušnici. Dakle, mi se nalazimo u gotovo istoj situaciji kao što je bila ona iz 2000. i 2002. godine, kada 5. rujna politički postel mora odskupiti Miroslav Mikuljan. Ja sam duboko potresen s druge strane, uvodnim tekstom njegove supruge i kolegice Marije, koja je zapravo izvršila, sastavljajući ovu knjigu, posljednju želju svoga supruge. I koja je zaista u dirljivu pogovoru objasnila i sam naslov ove knjige Smrtonosna paučina. Trebalo je uložiti i truda, i napora, i otkloniti one žestoke emocije i ispisati ovakav predgovor knjizi koju je sastavila Miroslavova supruga Marija. S druge strane, postoji i pogovor ove knjizi koju je napisala kolegica Nevenka Nekić. Kaže, taj pogovor nosi naslov Domovina nije logorovanje u pustinji. Međutim, čini se po svemu, dok jednoga dana doista ta istina naše povijesti u punini ne zasvijetli, da ćemo živjeti u mreži smrtonosne paučine koju nam uzrokuju pojedine stranke, koalicije, koje se pretvaraju u privatna poduzeća, državu smatraju privatnim poduzećem, zapošljavajući svoje kadrove, svoju podobnu poslušnu momčad. Evo, toliko za uvod, a sad dajem riječ
gospođi Mariji, kolegici Mariji, koja će vam podobnije, podrobnije reći o samom sadržaju imena. Hvala lijepo. Mislim da da kažem dobra večer ili dobar dan, ali u svakom slučaju ovdje je jako svjetlo, jer ovdje svjetli jedna lijepa duša jednog hrabrog čovjeka koji je bio za naše vrijeme malo previše hrabar. Malo prije sam za televiziju rekla, on je bio čovjek kojega ništa nije moglo omesti, da zavijese koje su pred njim ne pomakne i da ne pogleda što je iza njih. I učinio je to nekoliko puta, svaki put je to imalo svoju cijenu, ali je bilo i beskrajno dragocjeno. Zadnji put kad je to učinio, onda je to bilo i zadnji put, jer to je bila crta preko koje se nije moglo. Strašno, knjiga postaje na neki neobičan način. Jedan sudionik zbivanja oko nas i kao da korespondira sa događajima koji nam se danomice zbivaju. Jučer sam o tome razmišljala i danas sam o tome razmišljala i svi oni koji budu imali ovu knjigu u ruci znače o čemu govorim i mislim da će ona dugo korespondirati. Ja bih željela da to bude što kraće, željela bih da ova zemlja ne bude ovako rascijepljena kao što je. Željela bi da to narodno biće se istinski, kako je govorio naš prvi predsjednik, da se istinski pomiri, da pruži ruku i da otvorena srca, otvorene duše i otvorena uma zajednički rade za dobrobit ovoga naroda. Moj pokojni suprug je to radio u svojoj struci na najbolji mogući način. Ja ću vam pročitati predgovor za koji je naš predsjednik društva, gospodin Božidar Petrač, dobro primijetio da ga nije bilo lako napisati. Prije svega iz emotivnih razloga. Vrlo, vrlo teško. Godinu dana sam pripremila dokumentaciju da bi ona dobila svoju dramaturgiju u knjizi o kakva je, da vidite tu dramu koja se odigravala u tom čovjeku i oko njega, ali najteži dio posla mi je bio kad sam sjela pred prazan papir, kad sam se našla pred njegovim likom i kad sam trebala se prisjetiti zadnjeg razgovora i tih zadnjih sati koje smo zajedno proveli i izdvojiti ono što se tiče javnosti. To je i najteži dio posla jer tu treba imati hladnu glavu, ali dakako to je upravo ono što je najteže, treba napraviti jednu distancu i zaista i za javnost spremiti samo ono što se javnosti tiče. Ja se nadam da sam valjda u tome uspjela, još nisam čula neke primjedbe oko toga. Ali jednako tako sam željela da ljudi i osjete što ja osjećam dok pišem taj pregovor i što je taj čovjek za mene značio i nadam se da sam i u tome uspjela. Ja ću vam ga pročitati zato što možda svi nemate tu knjigu, a osim toga unutra je na najbolji način rečeno zašto je ta knjiga objavljena, kako je došlo do njenog objavljivanja i što znači, ali u potpunosti i u punoj dubini smisla što znači ovaj naslov smrtonosna paučina. On je tom paučinom ne samo bio opsjednut u svojim filmovima koji su se ticali demografskog problema koji ga je jako zanimao. On je bio veliki putnik kroz pusta sela. I zajedno sa mnom i tamo smo osjetili što se događa s Hrvatskom, gledajući paučinu u napuštenim kućama. To je ta početna paučina. Paučina je njegova sudbina. Vidjet ćete sad kad budem čitala, jedan paučina iz jednog neprijateljskog aviona je pala po njemu i on barem tvrdi da je od tada počela ona posljednja instanca na njegovom životnom putu.
da je nešto u tome bilo, je li bilo ili nije bilo, ja to ne znam, ali sigurno je bilo, mislim, barem to ne moramo objašnjavati. Evo, ja ću sada krenuti na ovaj tekst, pa... Htjela bih samo još jedan treći, puno vam hvala na posjetu, vidim tu toliko dragih lica, da se osjećam zaista, mislim, vrlo, vrlo iznimno. Puno vam hvala da ste došli. Nek se nitko ne ljuti, a željela bih pozdraviti posebno jednog čovjeka koji se ovdje nalazi, a to je velečasni monsignor Cindori. To je gospodin koji je mene i Miroslava vjenčao u Mariji Bistrici. Tako da možete si misliti što znači, bili smo dobri prijatelji i posjećivali smo se i posebno mi je čast da večeras među nama. I jednako tako, evo, htjela bih zahvaliti našem Marku Veselici koji je došao. Koji je legenda drame hrvatskog naroda novijeg vremena. I jedna stvar koju ćete čuti sad kad budem čitala, zadnja snaga koju je moj muž uložio u životu, u nešto za što je smatrao da zaista vrijedi, to je bio životopis, odnosno priča o Marku Veselici. I jedna od paučina koja ga je posebno potresla, to je bila paučina u rodnoj kući gospodina Marka Veselice, ja to nikad neću zaboraviti, u napuštenoj kući, i sjećam se dobro tog dana i snimanja, i nažalost, i pored snimljenog filma, film je snimljen, eto, 35 sati imamo snimljenog filma, nedostaju sredstva da se taj film završi, a iznad svega nedostaje čovjek koji je znao kako taj film treba izgledati. Kako je nastala smrtonosna paučina i u kakvim okolnostima je odlučeno njezino objavljivanje? Gdje je i kada rođen njezin naslov i zašto je on sudbinski važan za autora knjige i odnosi li se značenje i težina tog naslova samo na ovaj pojedinačni slučaj ili je njegovo zračenje možda uspjelo osvijetiti neke tamne strane našeg ne baš sretnog vremena? Sva ta pitanja vezana su za posljednji dan života mog pokojnog supruga, hrvatskog filmskog i televizijskog redatelja Miroslava Mikuljana, točnije za dio našeg razgovora vođenog nekoliko sati prije njegove smrti u bolničkoj sobi klinike za plućne bolesti u Rockefellerovoj ulici u predvečerje 15. veljače 2011. godine. Zamolio me tada da prikupim sve što uspijem pronaći od njegove pisane ostavštine i da jednoga dana objavim zbirku autorskih tekstova i dokumenta koji su obilježili njegov profesionalni život i umjetničku karijeru. Izričito je naglasio kako ne želi da se izabrani tekstovi komentiraju ili da se čitateljima sugerira bilo što o pojedinim događajima, problemima ili osobama koje su bile protagonisti događaja o kojima dokumenti govore, nego naprotiv, sve treba ostaviti slobodnom promišljanju onih koji će za tu knjigu iz ovih ili onih razloga biti zainteresirani. Dokumentaciju moje polemike i reagiranja pisma i potpora brojnih ljudi dirnutih temama koje sam obrađivao kao filmski autor i koje su svojedobno žestoko uzburkavale hrvatsku javnost, dovoljan su odgovor na svako pitanje i svako kasnije objašnjenje bilo bi pogrešno i suvišno. Govorio je držeći me za ruku i slabašnim stiskom naglašavajući koliko mu je sve to važno i u kojoj me mjeri obvezuje na prelistavanje tih mučnih životnih epizoda. Dodao je da u tim tekstovima govori o svemu zašto je vrijedilo boriti se, živjeti pa i umjeti. Sve je počelo kad sam snimio Jazovku. Ja ću ovdje sada napraviti jedan mali odmak. Ja se sjećam kad je Jazovka prvi put bila emitirana na televiziji, ja sam tada bila ravnateljica Nakladnog zavoda Matice Hrvatske i dolazila sam uvijek 8 sati na posao. Tamo me je već čekao Vlatko Pavletić,
koji se doslovce zatrčao, zagrlio me, gdje me dugo puštao i rekao je: gdje je vaš suprug? Gdje je vaš suprug? Htio bih mu stisnuti ruke, ništa više neće biti kao što je bilo prije. Ja mislim da vam ne moram objašnjavati zašto, jedino mislim da je naš dragi pokojni Vlatko bio možda optimist, jer je mislio da će se neke stvari razriješiti na nije. Dakle, Jazovka je bila Pandorina kutija, postoje čuvari svih tih zlodjeva. Označili su me tada kao metu i progovorili, jedno sada je kraj, prošatao je. Marija, molim te svakako objaviti u knjigu, jer je važno da se vidi kako se i zašto još i danas uništavaju ljudski životi i kakvi su to ljudi koji ne prezaju ni pred čime, ne bi ni prikrili neopisiva zlodjela svoja i svojih očeva, i ušutkali sve one koji tragaju za istinom. A sjećaš li se one paučine, dodao je i naglo ušutio, zagledam u sve tamni prozor svoje bolničke sobe. Podsjetio me na jedan događaj Domovinskog rata, kada je negdje u Slavoniji za vrijeme snimanja jednog svog dokumentarca o stradanju našeg naroda bio zasut nekakvom paučinom, što su je u to vrijeme ispuštali zrakoplovi JNA po našim naseljima, ljudima, šumama i vodama. Obsesivno je ponavljao opise jeze što je osjećao i kako je panično, predosjećajući neko zlo, brisao tu misterioznu ružnu tvar sa lica, kose i odjeće. Što god to bilo, činjenica je da se malo iza toga događaja razbolio i uslijedili su iscrpljujuće godine liječenja, teških operacija i opasnih stanja, sve do trenutka kad su mi liječenci priopćili da više nema nade i da kraj nije daleko. Prilika je, sjećajući se svega što je proživljavao, posvjedočiti njegovu neobičnu i doista iznimnu strpljivost i hrabrost u borbi s tom serijom preteških dijagnoza od kojih nijedna nije nudila ni tračak nade da će se možda ipak izvući iz toga bolesti. Za cijelo to vrijeme je radio, a prestajao bi tek za vrijeme bolničkog liječenja, pa čim bi se donekle pritikao, nastavio bi smišljati, planirati i boriti se za nove projekte. Nije volio govoriti o svojoj bolesti, nije se tužio, stiskao je zube i trpio. Često i mene upozoravao i korio da ne kukam ni kad me zub boli, jer ljudi ne vole slabe i rijetko tko iskreno suosjeća. Pod sam kraj života svim svojim silama se napregnuo da završi vrlo zahtjevan filmski projekt o hrvatskom učeniku i velikom stradalniku za slobodu Hrvatske, gospodinu Marku Veselici, ali pokazalo se da je tada već bio preslab za tako naporan i dugotrajan posao. Zanimljivo je da ga je taj nezavršeni film istinski i jako mučio i na sam dan smrti i da ga nije propustio spomenuti u našem posljednjem razgovoru. Marija, film o Marku je snimljen, ima 35 sati filmskog materijala i dragocjenih arhivskih priloga, ali od toga treba napraviti film, a film je u mojoj glavi. Možda će neko htjeti smontirati neku priču, ali to neće biti ovaj film, moj film o Marku. Sjećaš li se kako smo snimali Marka na pragu njegove napuštene rodne kuće u Glavicama kraj Sinja? Sjedi na pragu i plače, a okolo sve obraslo u šiblje, unutra paučina, sve propalo i uništeno. Kakav je to kadar? Kakav bi to film bio? Onda se zagrcne i zašuti. Danas kad se zbolim u duše sjećam tog našeg zadnjeg razgovora, bjelodano mi je jasno da svaka paučina ima svoje proizvođače nesreće, neslobode i propasti. Svoje pauke. I zato sam ovoj Miroslavovoj knjizi dala naslov Smrtonosna paučina. Ta paučina u životu moga pokojnoga supruga ima svoje doslovno, ali i šire metaforičko značenje. Jer njegova bolest dokazuje samo jedan oblik zla što ga ta vrst paučine uzrokuje, a onaj drugi oblik u stanju je ugroziti i budućnost naše domovine. Taj puno opasniji oblik ružno je premržio cijelu lijepu našu, a ona nikako da pronađe način kako se riješiti tih vidljivih i nevidljivih paukova koji ju truju, unesrećuju i danomice slabe, ne dajući joj da normalno i neopterećeno živi i napreduje. Naravno, u ovom prostoru
Kosovu zabilježeni su tek djelići razgovora, oni koji po svojoj naravi kao sjećanje pridodano knjizi na neki način pripadaju javnosti. Onaj veći dio razgovora ostaće u posvećenom sjećanju meni i moje obitelji. Duboko vjerujemo da je dobra duša našeg vodinog Mireka našla utjehu u Gospodinu i svoj konačni mir. Trebalo mi je puno vremena i snage da ispunim posljednju želju moga supruga i sada kada je ta knjiga napokon tu. Razvidno je koliko je bio u pravu i zašto mu je bilo toliko važno da se sve to pronađe, složi u korice i postane dostupno i čitano. Na kraju, ispričavam se čitateljima ako je nekakva greška da sam ne čitam taj dio. Posebno se želim zahvaliti brojnim, dragim, čestitim i darovitim ljudima, kolegama, suradnicima i prijateljima, od kojih su neki i ovdje i puno im hvala da su došli, koji su stali tada uz moga supruga kad mu je bilo najteže i kad je takva solidarnost bila vrlo rizična. Njihova časna imena bit će u ovoj knjizi trajni, ohrabrujući podsjetnik da je bratstvo dobrih ljudi uvijek kadro opstati, pa i savladati sve nevolje i opačine što ih snuju i pletu ljudi palci. Da li me čujete svi od raga? Ja malo glasnije govorim. Dakle, ne treba mikrofon. Imam averziju prema mikrofonima jer sam 25 godina radio pred mikrofonom. Na početku se moram ispričati jer ovo nije prvi puta, događalo mi se to već i ranije, bez ikakvog dogovora sa predsjednikom Društva književnika, on je izrekao neke misli koje ću ja sada ponoviti u ovom tekstu, velim, nismo se dogovorili, ali eto, tako je nekako ispalo. Gospodina Miroslava Mikuljana nisam poznavao. Sreli smo se samo jednom u životu, prije nekoliko godina u Vinkovcima, kada je njegovoj supruzi Mariji u obližnjim Drenovcima tih dana uručena nagrada Visoka žuta žita za prinos hrvatskom pjesništvu. Stoga ću prepustiti kolegama ovdje u ovom panelu koji su bolje poznavali Miroslava Mikuljana da govore o njemu i njegovu djelu, a u ovom kratkom govoru, ako mi dopustite, rekao bih samo nekoliko riječi o mojim razmišljanjima prilikom pokretanja biblioteke Svjedoci vremena, u kojoj je knjiga koju danas ovdje predstavljamo prva, ali nadam se ne i posljedna. Ovo bih kratko slovo počeo jednim navodom. U svojom znakovitom i riječitom otvorenom pismu ravnatelju HRT-a i hrvatskoj javnosti, napominjem da je pismo pisano 2002. godine, a ne 40. ili 50. godina prošloga stoljeća, a koje smo otisnuli i na koricama knjige, Miroslav Mikuljan zapisao je među inim sljedeće, navodim. Nakon što sam smijenjen s mjesta urednika dokumentarnog programa HTV-a, glavna urednica HTV-a Jasna Ulaga Valić donijela je odluku da se moje ime kao bivšeg urednika tog programa briše sa svih emisija koje sam uređivao, iako sam u mnogima i autorski sudjelovao. Njezina odluka podjednako se odnosi i na starije emisije koje se repriziraju, kao i na one premijerno emitirane nakon moje smjene i konačno na one koje će, nadam se, tek biti stavljene u program, a nastale su za vrijeme mog mandata. Upozoravam da je takva praksa nedopustiva i neuobičajena u civiliziranom svijetu i da predstavlja primjer notornog falsifikata. Završen navod. Kada mi je Marija Pejakić Mikuljan predložila objavljivanje izvora iz pisane ostavštine njezina pokojnog supruga, nisam imao nikakvih dvojbi. Kao što sam rekao, Miroslava Mikuljana nisam poznavao osim kroz njegov rad, ali čovjek jest ono što u životu radi i što iza njega ostaje. Otuda i sva ominoznost pokušaja kojekakvih uniti aparatčika i moralnih pigmejaca da falsificiraju događaje da kako uvijek po napucima ili naredbama onih moćnika čiji je projekt mijenjati povijesnu istinu, a katkada i odavno prokušanim metodama njihovih očeva
posve zatirati identitete svojih neistomišljenika, a o čemu svjedoči i Miroslav Mikuljan u svojoj pisanoj ostavštini. Cilj rečenoga projekta, koji nam je danas posve razvidan, jest što više krivotvoriti cjelokupnu povijest, kako jednoga čovjeka, tako i cijele nacije. U tom smislu knjiga Miroslava Mikuljana Smrtonosna paučina svjedočenje je o jednom tužnom, rekao bih, i opasnom vremenu koje, nažalost, i danas živimo. Vremenu koje, gore rečeni aparačici, unatoč činjenici što su im usta puna velikih riječi poput demokracija i sloboda govora, žele krojiti isključivo o svojim vjerilima i u kojemu ljudima poput Miroslava Mikuljana i njemu sličnima mjesta nema i čija imena valja jednostavno izbrisati, baciti ih u sprovite kutove i prepustiti prašini i paučini sveopćeg zaborava. I mnogo prije nego što mi je rukopis Smrtonosne paučine došao do ruke, zapisao sam u jednom svojem dijelu kako je zaborav svega onoga što se zbivalo u našim životima i životima onih, svih onih prije nas, samo još jedan oblik smrti i nestajanja. Ima li danas još ikoga kome nije jasno kako je nekim ljudima iznimno stalo do toga da se neke događaje iz novije hrvatske povijesti, ako ih se već ne može falsificirati, onda barem izbriše iz kolektivne svijesti nacije, da ih se prepusti zaboravu, da ih se jednostavno ne spominje. Miroslavov grijeh bio je u tome što je odbijao zaboraviti, pa onda još k tome i šutjeti. Jazovka, Španovica, Borićevac, Zrin. Filmski dokumentirane tragedije hrvatskog naroda. Tu počinje njegov progon. Trebalo je hitno ukloniti čovjeka koji na hrvatskoj televiziji priječi prikazivanje falsificiranih verzija Oluje i usto još u svojim dokumentarcima govori o zločinima počinjenim protiv hrvatskog puka od križnih putova do danas. Trebalo je zadržati mitove, podgrijavane desetljećima, po navodno stotinama tisuća pobijenih samo u jednom logoru, a broj kojih se povećavalo prema potrebama dnevne politike. Za isti logor javno ustvrditi, kako je nastavio s radom i poslije 45. za neke povjesničare bio mirin magnum crimen. Bila su to samo neka od razmišljanja na kojima se temeljila moja odluka da pokrenem biblioteku Svjedoci vremena. Nemam nikakve dvojbe da su nam knjige poput ove koju večeras ovdje predstavljamo danas možda potrebnije nego ikada. Naime, u trenutku kada ljudi djelomice ili posve odgovorni za protjerivanje Miroslava Mikuljana s televizije kao nagradu za dobro obavljen posao dobivaju položaje u hrvatskoj diplomaciji, kada hrvatski premijer govori o slučajnoj državi i paradoksalnoj naciji, kada šefica hrvatske diplomacije i dalje drži kako je u domovinskom ratu Hrvatska izvršila agresiju na Bosnu i Hercegovinu, a predsjednik države gorljivo radi na rapprošmanu s dojučerašnjim agresorima na Hrvatsku, u trenutku kada u hrvatskim medijima i dalje, bez ikakvih konsekvenci, rade osobe koje su po napucima svojih nadređenih i prije izricanja haške presude hrvatskim generalima ispisivale veleizdajničke tekstove hvaleći osude hrvatskih generala zbog navodnog zločinačkog pothvata u Oluji, a kada je pravorijek suda bio oslobađanje generala i Hrvatske svake krivnje, pokušavali sakriti svoju novinarsku sramotu, svjedočanstva o tome što se zaista događalo u Hrvatskoj, kako u nedavnoj prošlosti, tako i danas, od neprocjenjive su vrijednosti, poglavito za mlade naraštaje koji će doći iza nas. Osvrćući se svojedobno na jednu moju knjigu ogleda o idiosinkrazijama našega vremena, jedan je hrvatski književnik rekao prilike sljedeće. Jest, sve je to točno, ali čemu, kada danas i onako nitko ne kupuje knjige i nitko ništa ne čita? Moj odgovor glasio bi otprilike ovako. Možda je to istina. Možda naše knjige neće spasiti svijet. Ali bez njih, kako će budući čitatelji znati išta o vremenima koja su im prethodila, a bez poznavanja prošlosti ne može se živjeti sadašnjost, niti graditi budućnost? Kako će oni budući,
učiti na našim greškama, ako ih mi današnji ne budemo zapisivali. U tome kontekstu držim da je knjiga Miroslava Mikuljana Smrtonosna paučina zaista vrijedan prinos kolektivnom pamćenju vremena i zbivanja koje bi neki i danas po svaku cijenu željeli izmijeniti, sukladno nekim svojim mjerilima, izbrisati ili barem prekriti smrtonosnom paučinom zaborava. Naša je zadaća da im to ne dopustimo. Hvala. Koliko se može shvatiti, doktor profesor za povijest je nezadovoljan cijelom Hrvatskom i on bi tu nešto htio napraviti, ali trenutno ne može jer nema niti unutar HRT-a, niti u društvu odlučnosti i snage da se stanje radikalno mijenja. Slobodna Dalmacija. U kojem smjeru bi išao taj radikalizam? Mogu samo pretpostavljati iz iskustva vlastite kože u ovoj polemici, ali iz Goldsteinove ogorčenosti Tomčevim i Račanovim, pod navodnicima, kompromiserskim istupom na Blajburgu. Moram priznati da je temperament ovoga povjesničara nešto prilično neobičajeno u naravi te struke od koje se očekuje čuvanje od prenaglih izjava, strpljivost, staloženost i stalna otvorenost prema novim činjenicama koje čine taj tajanstveni i nikad do kraja složeni mozaik povijesnih istina, jer kako protumačiti njegovu šokantnu rečenicu da su u Jasenovcu svi koji su stradali bili nevini, a na Blajburgu i na Križnom putu stradali su mnogi koje bi svaki sud osudio na najteže moguće kazne. Slobodna Dalmacija. Što on zapravo želi reći? Ja nisam povjesničar, ali jedno je nepobitno. Zločin je zločin, ma u čije ime ili za račun ma koje ideologije je bio počinjen. Kazna bez suda je zločin, ma u kome se radilo. Jednako tako, više smisleno i neizbrušeno zvuči njegova sljedeća izjava data u istom intervju i istim novinama. Javnost mora znati da jasenovački i blajburški zločin nisu isto. Jedno je zločin genocida, drugo je zločin osvete. Znači li to da je jedan zločin manji, a drugi veći? Opravdava li onaj prvi, onaj drugi? I znači li to da nad Hrvatima, bez obzira koliki je bio broj ubijenih iz osvete, ali iz drugih razloga na Blajburgu i poslije 1945. nije učinjen zločin genocida? Zar vi zaista mislite, profesore Goldstein, da je protjerivanje Španovića nas njihovih imanja iz njihovih zavičaja samo čin osvete, a ne čin velikosrpske imperialne politike uvijene u ideologiju koja joj je išla na ruku? Da je tomu tako, potvrđuje činjenica da su osim ustaša i običnih seljaka u tom selu pobijeni i španovački partizani Hrvati, što također možete naći dokumentacije o tom događaju. Samo oko mog rodnog sela, gospodine Goldstein, pobijeno je 1945. preko 80 golobradih mladića. Sve su ih zvjerski pobili kao pse, Srbi iz susjednog sela s friškom petokrakom na čelu. Nema hrvatskog sela ni grada u kojem se to nije dogodilo. Ubijalo se seljake, svećenike, intelektualce, HSS-ovce i partizane, a jedno im je bilo zajedničko. Bili su Hrvati. Tisuće ljudi to zna. Tisuće izjava o tome postoji. Stotine spomenika tek danas podižu se onima koji ni groba nisu smjeli imati, koji su trebali nestati bez traga imena i svjedoka. Ja nisam povjesničar. Filmaš sam. Dokumentarist. Moja kamera okrenuta je ljudima i njihovim sudbinama. Malim svjedocima povijesti koji ponekad zbog svoje hrabrosti mogu postati veći i glasniji od vas i od mene i od svih novina zajedno. Teza o Jasenovcu kao logoru i nakon 1945. godine nije moja i ne pojavljuje se prvi put. A zašto se toliko ljutite i prijetite, gospodine Goldstein? Ja sam kao dokumentarist naišao na nekoliko ljudi koji žele javno posvjedočiti do sada nepoznate činjenice
o događajima na tom području kao očevici i svjedoci i ne vidim zašto to ne bih trebao omogućiti. Moja je dužnost dati to u javnost. Vi kao da me želite spriječiti u tome. Velikosrpska laž. Upravo je na jasenovačkoj tragediji neometano bujala do luđačkih razmjera i za sve to vrijeme oštrila noževe za organizirani krvavi obračun koji tek što smo preživjeli mi i naša djeca, generacije koje ništa nemaju s drugim svjetskim ratom. Naša djeca definitivno ne žele živjeti opterećena tim vremenom, a još manje ideologijama koje su ga obilježile. Ali istina o tom vremenu, istina nam je potrebna, ne ovakva ili onakva, nego cijela. Ja osobno nemam se razloga nikome ni za što ispričavati i s nikim pomirivati. Kao čovjek klanjam se sjenama svih nesretnika i u Jasenovcu i na Blajburgu. Kao profesionalac radit ću po svojoj savjesti bez obzira tko mi i čime prijetio. Evo, prije nego počnem s ono što reći sa Miroslavom Nikolanom, studirali smo zajedno, dugo smo se poznavali, dugo smo prijateljeva pomirali i poštivali. Samo ću ja izgovoriti ono što je što rekao Šekspir. Prijatelj moj bješe, pravedan i vijena. Nikoljan smijenjen prijekim sudom. Razgovor s Jadrankom Kolarević, članicom vijeća HRT-a. Na sjednici vijeća HRT-a od četvrtka smijenjen je urednik dokumentarno-povijesnog programa HTV-a Miroslav Mikulja. U kakvom je ozračuju protekla sjednica vijeća? Najbolje ću opisati ako kažem da i danas, drugi dan, nakon nje osjećam očninu i ogorčenje. Ogorčena sam prljaštinom koja je popratila ovu smjenu, kao i neprincipijelnošću i nepostojanjem kriterija i za izbor urednika i za njegovu smjenu. Ne mogu prihvatiti ni kao čovjek, ni kao član vijeća, da se političkim pučevima i prijekim sudovima manipulira ljudima i provodi ma koja politička opcija, pogotovo ne na televiziji, preko takozvanog civilnog programskog vijeća. Već smo govorili u Glasu Slavonije o političkoj ucijeni Ive Goldsteina, koji je rekao: ne vraćam se u vijeće HRT-a dok na televiziji sjede ljudi poput Mikulja. Informacije koje stižu do javnosti, do nas, vijećnika HRT-a, govore da nije u pitanju samo Goldstein i njegov osobni stav, već cijela jedna politička opcija i velika organizirana grupa ljudi. Ako to nije točno, onda neka glavna urednica Ulaga Valić odgovori što su braća Puhovski, Nenad i Žarko, radili kod nje. Kakve to filmove proizvodi Nenad Puhovski? Kojeg su sadržaja i čijem novcem su napravljeni? U obranu kojih i čijih ljudskih prava je HHO ikada ustao? Da li su ikada progovorili o zločinima nad hrvatskim narodom? O kršenju ljudskih i ustavnih prava građana uopće u ovoj zemlji. Slušajući njihova izvješća, moramo se pitati da li su zločine nad hrvatskim narodom, ubojstva, koncentracioni logori, materijalna razaranja domova, kulturnih i povijesnih dobara bili san ili stvarnost koju smo svi bili svjedoci još jučer? O kakvim se filmovima radi koje je navodno gospodin Mikuljan odbio, pokazat će vrijeme. I bojim se da će se obistiniti izjava Miroslava Mikuljana, koji je dao medijima oči njegove smjene na jučerašnjoj sjednici, da
Ukoliko do toga dođe, na televiziji ćemo gledati samo procese i suđenja Hrvatima. Ne mislim da ne treba i njih biti, jer su zločini počinjeni. Ali da se govori samo o tim zločinima, a o onim mnogobrojnijima počinjenim nad Hrvatima, šuti. Ili se svaki put zatvaraju svaka usta koja o tome progovore, je nedopustivo. I kao čovjek, demokrat i kršćanin, uvijek ću se tome suprotstavljati. To sam činila i prije stvaranja Hrvatske države. A danas, u vlastitoj domovini, neću dozvoliti da mi itko zatvara usta ili se praviti blesavo, neznalicom koja ne razlikuje povijesni od suvremenog fašizma. Nema pojma o povijesti 20. stoljeća, a najmanje ću raditi protiv vlastite savjesti i mirno dopustiti da se ljudi blate, skidaju glave prijekim sudovima, a na mjesta smijenjenih dovode pučisti. Nemam namjeru biti u tom vijeću glasača, glasačka mašina, ni za čije potrebe. Poštovani uzvanici, dobra vam večer. Večer je, unatoč tome što je rekla Marija, da imamo i svjetiljku koja svijetli, a to je naš pokojni kolega Miroslav Mikulja. Jer neki ljudi ostave za sobom trag koji svijetli, pa se i cvijet nađe na njegovu grobu. Meni se uvijek nekako nameće misao, jedna vrlo lijepa misao, isto tako kolege kojeg više nema, a to je naš Gotovac Vlado koji je rekao: nismo mi samo ono što smo činili, nego i ono što smo sanjali. A mislim da je Miroslav Mikuljan sanjao kroz svoju kameru, kroz svoje redateljske uratke i kroz svoje zajedno sa suprugom Marijom scenarističke uratke, jedan plemenit san kojeg je vodila istina. Njegova kamera koja je bila nekako hostijski čista da uhvati tu istinu, bez obzira da li je to bila paučina u kući Marka Veselice ili pusta žumberačka sela u kojima nema nigdje nikoga, jer su čak 30-tak potpuno iseljeni, opustili, a to je možda najljepši kutak ove naše zemlje. Dakle, taj Miroslav Mikuljan koji je već 2000. došao na jedan nišan, zapravo je ukinut zajedno sa oltarom domovine, sa ugašenim vječnim svjetlom kojeg ima svaka država u svijetu, pa i nekako mala. Ukida se i počasna povijesna straža pred Banskim dvorima. Ukida se i naziv državni uz ime Sabor. Ukida se i županijski dom, mijenjaju se datumi državnih blagdana. Ukidaju se naravno i razne emisije na HRT-u, kao što je recimo Hrvatski spomena, a kasnije će naravno biti ukinute i mnoge druge, i smjenjuje se više od 100 urednika i urednica i tako redom. I tako dalje. Miroslav, da ne ponavljam ono što su kolege već rekli, došao je na metu u trenutku kad se počeo baviti apsolutno zabranjenim temama. Poznam ekipu iz Karlovca koja je prva otkrila Jazovku i bila sam na predstavljanju njihovih tekstova u Karlovcu kada se o tome govorilo. Oni su otkrili to posve slučajno, iako su ljudi koji tamo žive znali i prije takako o tome. Ali nitko se nije usudio kao Miroslav Mikuljan napraviti o tome film i još kad je eto postao i glavnim urednikom na HRT-u, da u dokumentarnom programu nakon Oluje da
prezentira taj strašni zločin. Nakon toga, jasno, kolege su već rekli, slijedila su i druga vrlo tamna mjesta. Hrvatska je prekrivena mnogim crnim, pa rupcima, marmama, materinskim, sestrinskim. I kad Kata Šoljić kaže onom ratu ubiše mi i sve muške članove obitelji, a u ovom ratu moja četiri sina, onda treba o tome razmišljati da kako Miroslav je snimio i film. Ako nije stigao snimiti, ali imao je namjeru. Kako je jačala autocenzura u vrijeme još prije 2000-te, koliko se ja sjećam, vrhunac je bio zapravo, naravno, dolazak nove demokratske vlasti 2000-te. Možda da ovdje, kako rekla Mara, napravim jednu malu digresiju. 90. godine u oči naših prvih slobodnih izbora imali smo jedan sastanak, bilo je jedno 50-ak ljudi na tom sastanku, gore na Šloserovim stugama, tako se zvao jedan prostor gdje se nekad ljudi sastavili, pa i po političkoj liniji. Svi su se ustali redom i govorili u kojem su zatvoru bili, zašto i po kojem članu. Kad je na mene došao red, ja sam rekla, oprostite, mene stid. Ja nisam bila u zatvoru, jeste me saslušavalo nešto 71. i nekakav dosje imamo i tako, ali nisam bila u zatvoru. No, to ne znači da u novoj državi, ako li dobijemo, možda i neću biti. Onda su mi se smijali i malo mi je fučkali. Međutim, eto, prošle godine, kao urednica jedne dokumentarne knjige o zločinima u Vukovaru, a nekoliko sam tih dokumentarnih knjiga uredila i time svojim pogovorom i uredničkim poslom izazvala naravno neke nelagode kod određenih krugova, pokucali su na moja vrata da me kod kuće saslušavaju. Što ja to znam o dragom nam Stanimiroviću? A ja sam taj dan dobila iz tiskare dvije prve knjige, ovo je digresija sada koja dosta dobro ilustrira ovu čitavu situaciju, i rekla, evo izvolite, tu je na stolu prva dva primjerka, u čije ime me saslušavate, pa kaže u ime, poslali su nas iz vukovarske policije, ali zagrebačka smo mi policija. Tako dobro, 137. stranica, svjedočanstvo udovice te i te, pa ćete čitati. I tako dečki dobiše knjigu na dar i odoše iz moga stana. Dakle, samo Bog treba i može reći nikad i uvijek. A mi svi drugi možemo samo napraviti ono što je duhovito ispričalo jednom prigodom na našoj televiziji Jerzy Menzel, kad je rekao da su 68. Sovjeti doneli golemi plakat i rasprostrli ga po vasilskim namestima, a na njemu je pisalo Sovjeti će ovdje ostati zauvijek. A po noći je ušao jedan mali, nepoznati čovjek, niko ne zna ko je to bio, vjerojatno neki Čeh, i napisao i ni dana više. Pa ja isto tako mislim da je ova moja digresija ovako, koja je sad, eto, da ne bude sve u tako strašno ozbiljnom tonu, ali knjiga je više nego ozbiljna, ne zapravo tragedija ovog našeg hrvatskog trenutka, jer mislim da mi više nismo, kao što tu piše, niti u poziciji na koljenima, bar što se tiče i javnih medija i odluka koje se donose na vrhovima,
a nismo niti ni u kakvoj poziciji osim u proskinezi. To znači da već ležimo potpuno u jednoj tako poznatoj hrvatskoj šutnji, licem zavodeni u zemlju. Od naših velikih ustanova, od naših znamenitih ustanova, intelektualno sabijenih ustanova u kojima se tu i tamo pojavi neki glasić, ne glas ili glas urda, nego glasić, nekakva možda peticija, peticica ili nešto tako tome slično, ubuši se brzo. Ako je nekada rekao nešto o Bogu, da bi trebalo uvesti biblijske vrijednosti u sustav odgoja, našao se brzo, o tome bi također sigurno i Miroslav nešto mogao reći. Mi smo i oca živjeli bez Boga, pa možemo i oca. Dakle, nismo nikako izmakli još iz jednog, ja bih ga nazvala herostratskog, komunističkog šinjela, za koji je naš akademik koji obično i dođe ovdje, Slobodan Novak rekao da miriši na crvljivost njihovih još uvijek neopranih starih grijeha. Ja sam za ovu knjigu pisala pogovor potresena svime onime što se dogodilo Miroslavu. Imala sam u glavi i ono što je stara latinska fremantum nes dicam quod sensio. Neka svi pobjesne, ali reći ću što mislim. Jer to je bilo jedno njegovo geslo koje je on u svome radu sažao. Da ne ponavljam ništa od ovoga, jer puno je toga rečeno i u pogovoru, samo ću reći da je njegov rad uvijek objedinjavao ne samo dokumentaristiku, dakle ono što prikazuje istinito, pledirao za istinu, nego je spajao pritom etiku koja je neodvojiva od istine i naravno estetiku. Svaki njegov film je jedan estetski doživljaj, bez obzira da li se radi o mljekaricama na mliječnom putu, je tako jedna poetska sintagma za jedan lijepi film o našem selu, o našem seljačkom životu koji u sebi sadrži poantu. Seljak je slobodan čovjek i njega je teško slomiti, puno teže nego gradskog radnika. I zato su seljaci bili jako na meti čitavo vrijeme od kad je dragi nam komunizam stupio na scenu. I da ne ponavljam, mislim da bi trebalo da svatko tko može doći do knjige Vasilija Grossmana Sve teče, pročita tu knjigu, da vidi kako je zapravo stradao taj seljak tamo gdje je bila domovina komunizma. A kako je stradao ili kako živi, ili kako se gubi, kako nestaje, kao paučina u onim kućama, u našem prekrasnom Žumberku ili u poetskom filmu koji je snimao u prostorima bliže Zagrebu, gdje se bijelo mlijeko prije godinu dana usahnuto moralo zaklati u 40.000 krava. Miroslav Mikuljan osjećao je i demografsku strahotu u kojoj nestaje hrvatski narod. Sve je to saženo u svojim filmovima i budući da ima još puno govornika, naravno da neću sada inzistirati na svome nastupu, koji bi bio prenaporan. Mislim da je u radu zajedno s Marijom Pejatić-Mikuljan, a zajedno su mnogo toga napravili, obuhvatio i pojedinačnu sudbinu. Bez pojedinačne sudbine nema niti uvida u ono što zovemo narodnostno,
ono što je za cijeli narod koji u svakom segmentu njegovog filma sa trpnjama, križevima, ali jednom nadom. I njegova nezaboravna kamera koja je blaga, koja je istinita, njegov osnovni moto humanost i ontološki pogled uron u onu sveukupnu danost što nam je namijenjena u životu. To je bio taj kredo Miroslava Mikuljana, ljudski i umjetnički. I ja ga se tako i sjećam. Zadnje što je učinio prije svoje smrti bilo je utemeljenje festivala sakralnih filmova na Trsatu. I to je danas međunarodni festival. Počelo je vrlo skromno, međutim, danas je to međunarodni festival. Tu smo prvi puta gledali film Kako je zaklon Miroslav Bulešić. To nije film Miroslava Mikuljana, ali je zaslugom njegovom pušten u program HRT-a. Da je samo to učinio, a to je bila godina 47. Trebalo bi mu se pokloniti. A bio je i dobar čovjek. Dobar. Svi smo ga voljeli. Hvala. Sam se postavljao pitanje koliko je trebalo unutrašnje snage i stabilnosti gospođi Marije Pejakić Mikuljan sredi ovu knjigu, da ju ukoriči, da je bilo mnogo materijala, svako slovo je podsjećalo na muža, jednog stvarno, kako kaže Nevenka, dobrog čovjeka, imao sam čast ga poznavati. Malo je govorio o sebi, malo, ali je kroz filmove upravo iskazivao ono što nije riječima govorio. A kako filmovi imaju snagu, a posebno kada se prikažu na televiziji koja silno moća mediji, onda je jasno da je to dobilo i sasva jednu drugu dimenziju. Kolegica Marija je književnički, urednički, znalački složila i ukomponirala u knjigu, tako da se ona, Bože moj, čita kao jedno literarno štivo, gotovo kao science fiction, kao krimić. Kad čovjek ne bi znao da se to dešavalo nama tu u 21. stoljeću, ne bi povjerovao ili se osjećalo ili bi mislio da se to dešavalo u doba komunizma. Kada su se vršili politički progoni i kada su oni bili sastavni dio političkog sistema. Nažalost, dogodilo se to upravo u demokratskoj slobodnoj Hrvatskoj. Kada sam rekao kolegici Turičinoj časnih zastupnica u Hrvatskom saboru, mogu kazati moralni vertikala u našem političkom životu, da smo mi krivi. Pa i jesmo. Jer ona pobjeda je bila s jedne strane shvaćena idealistički, a s druge strane pragmatički. I ovo što se dešavalo kolegi je upravo taj pragmatizam. Stradanje kolega Mikuljana treba promatrati u kontekstu upravo tog vremena. Pazite, to je 2000 godine dolazi do prijeloma. Podsjećamo se da je jedna od partija u koaliciji tadašnjoj imala posebno zasjedanje i dala je Trakošćansku deklaraciju. Dakle, to je jako važan dokument u kojem stoji da treba preuzeti sve institucije u Hrvatskoj od Tuđmanovaca, od državotvornih Hrvata. Prije toga je 2 godine bila jedna vrlo važna konferencija europskih ministra i socijaldemokrata u Solunu,
u kojoj se govorilo o jednoj kulturnoj integraciji na prostoru Zapadnog Balkana, o tome da treba nacionalno stati na drugi plan, a ponovno afirmirati integrativne čimbenike. Dakle, u tom kontekstu promatramo stradanje Miroslava Mikoljana. Pazite, prvi na udaru su bili hrvatski diplomati. Ne zaboravimo da je ministarski poslala Picula kompletni diplomatski kor izbacio iz funkcije, iz službe. Ljudi koji su 10 godina ostvarili, branili hrvatsku državu i realizirali se itekako, su jednostavno izbačeni iz službe. Dakle, cijeli obezglavljen je cijeli diplomatski korpus. To se nigdje u svijetu, ne zna da li u Afričkim za Idi Amina možda desilo. To je, ali to je povijesna činjenica koja se naprosto zaboravlja. I nikad niko od tih ljudi više nije rehabilitiran da bi bio vraćen. I u tom kontekstu takav čovjek kao što je jedan od ovih progonitelja Miroslava Mikoljana je sadašnji veleposlanik Republike Hrvatske u Parizu. On zastupa tu državu s kojom ništa po kojoj za najmanje što ne zna jezik ima pravo na prevoditelja, on ne voli tu zemlju. To je najbolja sa ambasadom, pa zna. O tom se radi što ne može braniti ono što mu nije blisko. Dakle, Miroslav Mikoljan je svojim filmima otvorio neke krucijalne teme. A to je poglavito prijelomni film Jazovka, koji je za povijesnicu jako važan. Dakle, on je snagom svoje kamere pokazao, evo, grobište, gdje su ubijeni ljudi kao životinje bacani bez suđenja, nakon što je završio rat. A to je zločin po međunarodnom pravu. To je bilo nešto što je ostavilo traga u našoj javnosti, u svijesti, u političnom životu i u znanosti. Zatim su krenula istraživanja koja su došla, koja su prekinuta ponovno, ali Slovenci ih nastavljaju. Otac od Ive Goštajna, Slavko, blokira rad komisije za istraživanje ratnih i poratnih žrtava u Saboru. Ne zaboravite, na HHO je Puhovski, čiji brat snima Oluja nad Krajinom. Antihrvatski film. Dakle, cijeli jedan kontekst, i sad u tome imamo Miru Mikoljana koji vodi dokumentarni program, a njegov je grijeh što traži istinu i što je držao tvornika. On je u tekstu ćete vidjeti, kaže, 90. ja nisam od dileme, ja sam znao kome pripadam i što mi je dužnost. On je to doživljavao ne revolucionarno hrvatsko, nego etičko. Nešto normalno, nešto samo identifikacija. I traži povijestu istinu. Dakle, sa toga strana potpuno nevino. Sa političkog, to je bilo za drugu stranu katastrofalno. Jer otkriva. Dalje, tu su Španovica, koja je Zrin. Pa to su bile katastrofe, to su bombe bile, gdje je otkriveno genocid koji se zapravo vršio nad ljudima koji nisu skrili. Na kolektivna odmazda, pazite. Ljudi se, dakle, cijelo naselje je proglašeno kolektivnim krivcem. To kao što je Stalin kolektivno Tatar ili Čečene proglasio zločincima i preselio u Sibir. To je bilo i tu. Od tog su lijevi režim i bježao od toga, od takvih stvari. I su ga kompromitirale jer se idealizirao taj fetišizam kao visoko etički princip rada u svim sferama društvenog života. A ovo se je nastojalo staviti. Dakle, on stavlja to pred javnost. Kako da to nije moglo ostati bez odjeka. Zatim, jer je sjajnim filmima u Kanadi povezuje iskrenu i domovinsku Hrvatsku. I pokazuje, nisu to ljudožderi, klerofašisti, ustaše, izbjeglice, kao što je bilo uobičajeno, nego ljudi koji su i tekako se afirmirali u tom krutom kapitalističkom sistemu i postigli uspjehe i normalni ljudi, i kako demokratski raspoloženi, ali emocionalno vezani u svoj matični narod, uz Hrvatsku. I to je bila isto jedna šokantna istina s kojom je on izišao. Da kako da, kad je Ivo Goštajn, vidite ovi načelo te povjerenstva, kako se to zove, da je počela sistematska hajka, ja se dobro sjećam hajke na tog čovjeka. Tragedija je da kako u tome što je on već i tada pobolijevao, od te paučine, a sjećamo se i paučine, i nije jasno kako još uvijek nisu otkrili, izražali, po Slavoniji su bacali iz aviona četnici i tu paučinu. Kako je ono, koji je rat to bio? Nikada to se pričalo, ali nikad se nije otkrio da je kemijski sastav te naše paučine. Ili je to bilo kancerogeno nešto, to je dakle, očito je
mirno svjedočenje je bilo dakle, da zdravi ljudi opasno. Iako taj nastav je polivalentan, jako je dobar, dakle Paučina, smrtonosna Paučina je sjajan nastav. I mirno se našao u toj jednoj Paučini, političkoj. On se je borio, ako se sjećate, gospodski, jednim tihim glasom, intelektualno, dokazivao. Međutim, to je bila politička borba i za njega nije bilo snage koja bi ga održala, jer je HDZ bio u oporbi. Ovdje imate sjajan nastup Marije Bajt u Saboru, jer kolegica je dala i fonograme. Ova knjiga je, što je Božo u sjajnom svom uvodnom izlaganju rekao, ima historiografsko značenje. Nju bi trebalo i digitalno staviti na raspolaganje znanstvenoj zajednici, jer se onda može citirati. Ona je obilje povijesnih dokumenata, i to oni primarnih, ne sekundarnih, iz kojih se može pisati i širi, elaborirati cijela situacija iz toga vremena. Dakle, to je to vrijeme u kojem je on naprosto intelektualno se borio, a protiv njega jedna cijela politička konstelacija na čelu sa direktorom televizije i cijelom vladom. I tu nije bilo šanse. Naprosto, i Marija je odživjela isto kao istaknuti književnik, kao Marija Perakić, kao osoba koja je u društvu književnika započela borbu protiv totalitarizma komunističkog. Pa tu se sjećamo plenu protiv Šumara. Pazite, kad se radilo o važnim, da o hrabrosti se moglo i glava se mogla potrljati. Metaforično je završiti vrlo lepo glavi. I ona je odstreljena. Bez, ili ulazila u taj kontekst bez otvornih vrata. Dakle, to je ambasadori, pa dakle komisija u Saboru, pa tamo televizija, Juriš je bio na društvo književnika, nije se uzelo, na akademiju, hvala Bogu, maticu, dakle, i još uvijek to traje. Nemojte sam misliti. Dakle, oko stotinu vodećih ljudi s televizije je odstranjeno zbog upravo tog državotvornog, prohrvatskog koncepta. I je prevladao taj integralistički orjunaško i jugo-unitaristički, ima dva izvorišta, ljevičarski i građanski, to mnoge ne znaju, dakle, to je integralizam, nažalost, kod nas. Ona je ljevičarski ili titoistički, ali i orjunaški. Ponovno na političkoj sceni. Ne zaboravite kad on stradava, kad se progoni, to je doba kada se generali, Bobetko je osuđen, poslan u Haag kao optužnik za ratni zločin. I generali. To je doba kada tadašnja ministrica javno kaže da je Hrvatska agresija na Bosnu. To je doba dakle, kada su naseljeni ljudi koji su imali ovdje u Mimari, ono čuveni susjed Erasmus Gilde, hrvatski, srpski i nešto bosanski, intelektualaca gdje se uopće nije govorilo u kojim uzrocima rata i agresoru koji su sondirali antene za neku buduću zajednicu u ovom, kako bi rekao, ljubljeni naš bivši predsjednik regionu. Po nečijem ili engleskom ničijem konceptu. Dakle, sve to kad uzmete u obzir, onda se tu vidi mjesto Mikuljanovo, jasno i potrebu da ga se otvori bez obzira što je radio dobre filmove. E, sada, uz to, ono što je jezivo, komunistički nastaga jedna odurna, a to je da ga se briše kasnije iz svih sekvenci kao urednika i kao autora. Naprosto to mi sami izdademo kad su se usita koji su bili uz njega, onda nam samo su retuširane fotografije ili iz a enciklopedija iz povijesnih udžbenika, neka nisu se su važne, onda jedan put ih nestaje. To nam je poznato. Nisam gledao da će se to na isti način tako primitivno reciklirati i da mi koji da se radi falsifikat, odurni, eklatantni falsifikat. I da se niko ne stidi toga. To je nešto što će povijek zabilježiti kao vrlo nešto negativno. Pa i to Ivo Golštana i Ulaga, Mikolja će biti sjajna ličnost u hrvatskoj povijesti u svojoj domeni, u domeni dakle, politike koji je otvorio procese za istinu, jazvok i tako dalje, biti filmovi, a ovi će biti negativne osobe, retrogradne, koje su htjeli kotač povijesti vratiti nazad. A Miroslav ga je vukao naprijed. On nije bio nacionalista, njima je bio Olga Carević. Sjajan prijatelj, jer nije kanio filmskim, dakle to otvara potpuno taj vrsta. On je naprosto osjećao sebe Hrvatom, što je potpuno normalno državotvornim u toj situaciji kada je Hrvatska država stvorena, jer ne, kao što su rekli u novom romanu Dobar Lej Šek, kaže oficer pita Šeka, pa zašto govoriš češki? On kaže, pa si Čeh. Dakle,
nešto što je sasvim po sebi razumljivo i prirodno. Hvala Mariji što je imala toliko emocionalne snage da složi ovako sjajno ovu svu dokumentarnu građu. I što je poslušala Miru koja je bila daleko bila rekao ne komentirati. Ne treba komentirati. Mogu samo znanstvenici. Zato molio bih da se to istavi na digitalno. Hvala Nikoli koji je tako proto, jako dobro je ovo uređena knjiga. Njegova izdavačka kuća je to dala. Ipak knjiga ima svoje djelovanje, pa makar i kažu da je to preživjelo. Ali ovo je povijest naše stvarnosti. To nije knjiga Krimiće, ne znam, nije Celsius. To je knjiga koja govori o našoj hrvatskoj drami, kako se stvara još uvijek u grčevima suverena hrvatska država i kako je narod bori se za svoju samobitnost. Hvala Marije, čestitam da nikome hvala vam na zdravlju. Ovo je Hrvatski državni sabor iz fonograma. 25. sjednica Hrvatskog državnog sabora, saziv 2000. godine. Rasprava o stanju na HTV-u. Zagreb, 16. listopada 2002. godine. Zastupnica Marija Bajt kaže: i zbog toga mi nije jasno kako je došlo do smjene urednika dokumentarnog programa Miroslava Mikulja, čiji je rad u zemlji i inozemstvu osvajao brojne nagrade. Zar je moguće da je uzrok bio film Ratni zločin logor Bučje, kako smo mogli čitati u novinama? Zna li hrvatska javnost što je na Bučji u Požeško-slavonskoj županiji se stvarno događalo? Zna li hrvatska javnost da se srbočetnički logor Bučje bio sabirni logor za cijelu zapadnu Slavoniju, jedan od prvih četničkih logora osnovanih u Republici Hrvatskoj 17. kolovoza 1991. i da je postojao do 31. prosinca 1991. godine, kad je u oružanoj akciji hrvatske vojske oslobođen s ostalim dijelom Požeštine. U logoru su osim civila, kojih je bilo najviše, bili zarobljeni oni koji su bili na prometnu cestom Pakrac-Požega ili su dovedeni u logor s polja gdje su obavljali poljodeljske poslove i bilo je i pripadnika policije, hrvatske vojske i zbora Narodne garde. Zna li hrvatska javnost koliko je Hrvata bilo zarobljeno, zvjerski mučeno i ubijano u srbo-četničkom logoru Bučje? Zna li hrvatska javnost da krivci Bučja i danas mirno šeću i da čak nisu odali gdje je 20 osoba koji se još vode kao nestale? Gdje je Igor Zaler iz Požege ili dr. Ivan Šareter, prvi predsjednik HDZ-a iz Pakraca, za kojim obitelji već 11 godina bezuspješno tragaju? Zar je moguće da je drugi razlog istina o Španovici, također u Požeško-slavonskoj županiji, jer nema povratka u Španovicu? A kao zastupnica u Hrvatskom saboru postavljala sam u više navrata zastupničko pitanje do kada će se pokrivati nepravda učinjena prema Španovčanima i Španovici? Zar će Hrvatska država obeštetiti i vratiti imovinu onima koji su prave vlasnike krajem Drugog svjetskog rata ubili ili protjerali iz njihovih kuća, legli u njihove krevete, promijenili naziv sela, a 1991. postavili balvane na cestu Pakrac-Požega i digli pobunu protiv Republike Hrvatske. Mi u Slavoniji znamo istinu i o Španovici i o zloglasnom logoru Bučje, ali Hrvati iz Istre ili Dubrovnika također moraju znati hrvatsku povijest, kako u budućnosti ne bismo ponavljali iste greške. I zbog toga se bojim da je smjena Miroslava Mikuljana, urednika dokumentarnog programa HTV-a i autora nekoliko izvrsnih dokumentaraca, politikantski potez. Može li me netko objasniti zašto na HTV-u, koji je javna televizija,
Nismo vidjeli prosvjed iz Pakraca sa skupa svih političkih stranaka, osim SDP-a, i udruge građana u povodu smjene gospodina Mikuljana. Predsjednik Hrvatskog kulturnog vijeća, a o književnosti da ne govorimo. I smogu. Gospođe i gospodo, dobro večer. U onim danima kada je Miroslav Mikuljan dobio nagradu Oktavija, napisao sam negdje ili sam htio napisati da je Mikuljan zapravo u prvoj svojoj fazi podosta nalik Oktavijanu Miletiću, koji se u drugim vremenima također bavio filmom u uvjetima koji nisu bili ni daleka profesionalna. A da postoji tajna veza između Mikuljana i Miletića, doznao sam iz jednog Mikuljanova intervjua objavljenog u knjizi Smrtonosna paučina, gdje reče da bi htio snimiti film o Lisinskom i Sidoniji Rubido, dakle, na istu temu koju je uzeo Oktavijan Miletić za igran film snimljen u doba nezavisne države Hrvatske. Čovjek snuje, a Bog određuje, i tako je odredio Miroslavu Mikuljanu da napusti igrani film koje mu je dao dva priloga i posveti se dušom i tijelom dokumentarnom, filmskom i televizijskom izričaju, jer je razumio da su 90. vrijeme dokumentarista čiji je posao dragocjen za borbu protiv paučine zaborava, vrijeme kada za povijest treba zabilježiti veličanstveno stvaranje moderne Hrvatske države i odpor srpskoj agresiji, ali se također vratiti duboko u doba komunističkog totalitarizma i snimiti njegove krvave tragove te još žive svjedoke crvenog terora. Taj autorski barjak s hrvatskim bojama stavio je na radni stol i kao urednik dokumentarnog programa Hrvatske televizije. Potičući hrvatsku samosvijest i prisjećanje, ne sluteći da bi se mogao dogoditi preokret koji će prisjećanje pretvoriti u sjećanje na budućnost. A zbilo se to nakon šestosjećanjske promjene koja je počela odmah zama i zatiranjem hrvatskog duha, ali i ponovnim pokopom tema koje su u 90-ima otkopane iz jama. Tu se otvaraju ključne stranice knjige koju danas predstavljamo. Naime, u prvo vrijeme činilo se da će Miroslav Mikuljan opstati u dokumentarnom programu kao neupitan profesionalac. Doduše nešto previše hrvatski oboje. Ali se prozirna paučina već spuštala s oblačnog neba da i njega obavije jer se nije dao uklopiti u projekt ravnoteže krivnje, a još manje u krivotvorenje ne samo bliske nego i podosta daleke prošlosti. I nadalje se vodeći načelom da se istinu treba, da istinu treba objaviti, a ne sakriti, prikriti i izobličiti, Mikuljan je došao u sukob s neokomunističkom menadžerijom i njezinim trabantima u kulturi, dotično u dokumentarnom, umjetničkom njezinom području, a oni su našli načina da ga u starom staljinističnom stilu optuže likvidiraju uz pomoć kvazi povjesničara tipa Ivo Goldstein i medijskih paukova koji su Mikuljana odavno imali na zubu zbog Jazovka i Blajburga, zbog portreta stradalnika u komunističkim kazamatima, ali i poradi otkrivanja srpskih zločina u Vojniću, Glini i drugdje na Banovini i ne samo na Banovini. Ne osvrćući se na znakove vremena, a oni su mu govorili da proizvodi neutralne emisije s krajobraznim ljepotama, Mikuljan je nastavio kao da se ništa nije dogodilo, kao da je Tuđman živ i istine neupitne i neopasne, pa je dirnuo ondje gdje je takozvane socijaldemokrate, u stvari slabo kostimirane komuniste, najviše boljelo, dirnuo je u mitove njihovih otaca kojima su prikrivali svoje zločine. Ne spomeći da je Jasenovac bio strašan logor u vrijeme NDH, u emisiji dokumentarnog programa bilo izrečeno i da je logor funkcionirao do 1947.
i bio drugim riječima postaja križnoga puta. Ne sporeći da je u Španovici bilo ustaških zločina, rečeno je istinito i dokumentirano, da su Španovčani Hrvati 45. ubijani i protjerani, da su im oduzeta imanja i danas srpskim kolonistima, da su se proveli kao i Hrvati u Zrinu, u Udbini, u Bojčevcu. Tu se pojavlja Goldstein, koji znade samo za jednu jugoslavensku verziju povijesti, u kojoj se mrtvi Hrvati ne broje, a ta je verzija i opet službena, pa Mikuljan dobiva pakrački dekret, premda mu upravo iz Pakraca dolazi najveća potpora. Preostali dijelovi knjige svjedočanstvo su o Mikuljanovu beskompromisnom otporu i raskrinkavanju režima na vlasti i na televiziji, gdje mu ime brišu, kao što je rečeno, sa špica emisija snimljenih u njegovo vrijeme. O sumraku Hrvatske televizije govori također, koja se pretvara u komercijalnu, koja potpuno zapušta dramski program, a i dokumentarni ide silaznom putanjem. Publici se pune pere mozak priglupim zabavama i nastupima uvijek istih 20 ljudi koji indoktriniraju publiku nastupajući kao osobe s partijskim legitimacijama i neskrivenim protuhrvatskim stajalištima. No, Miro se ne povlači u depresivnu šutnju, nalazi načina da se opet bori autorskim radom i stvara najuspješnija svoja djela žumberačkog ciklusa, već način bolešću koja će se pokazati nepobjedivo. Marija Pevakić Mikuljan ovom knjigom na najbolji način ispunjava posljednju želju svoga supruga i suradnika, prenoseći potomcima dokumentarno štivo o jednoj hrvatskoj sudbini u vremenima remisije početkom našeg stoljeća, čudovišne remisije, remisije koja traje do dana današnjega, ali se upravo primiče svršetku, jer Hrvati na kraju uvijek pronađu prsten u grobištu i usprave se u povijesti. Svjedočimo gotovo identičnoj situaciji, dakle vrlo sličnoj onom vremenu u kojem je, kako rekoh, učinjen politički odstrel Miroslava Mikuljana. Hvala vam što ste došli u ovakvom broju i ja vam toplo preporučam sa svoje strane da zaista pročitate ovu knjigu i osvjedočit ćete se da je to zaista dokument onoga vremena, ali s druge strane, vrlo rječit dokument i ovoga vremena. Hvala lijepo.